Koliko ste se puta našli u situaciji da ne znate biste li s težom posjekotinom ili dugotrajnom temperaturom išli liječniku ili se liječili na svoju ruku? No najčešće građani niti ne razmišljaju, odlaze u ambulante, hitne medicine, no nažalost i zbog banalnih stvari, što je pokazalo istraživanje koje je provodio Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje. Radi se o peckanju u grlu, običnim prehladama koji nisu praćeni temperaturom, ubodima komaraca, odlaska u disco klub, nekoga ispod leće svrbi oko. Dijete koje su na jednom mjestu tri uboda komarca ima, pa u panici roditelji dođu i dovedu dijete i izlože ga zapravo još većim efektima. Onda netko je popio hladno piće, zapeklo ga je grlo, ali on je još tjedan dana na godišnjem i da se ne bi razbolio, on dolazi na hitnu po antibiotiki. Dakle, imamo tih jako puno primjera. Iz HZZO-a tako su došli do poražavajućih podataka. Čak 71% slučajeva koji dolaze u ambulante hitne medicine nisu hitni. Pacijenti, tako kažu, prvenstveno ugrožavaju svoje zdravlje. Oni sebe prvenstveno izlažu infekcijama čekaonice, a u drugom redu oni zapravo odlažu zbrinjavanje onih koji su stvarno hitni. Stoga su izradili jedinstveni vodič za samolječenje akutna hitna stanja te bez receptne lijekove. Brošura je nastala u suradnji Ministarstva zdravlja, Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, Hrvatskog zavoda za hitnu medicinu i Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje, a sa ciljem educiranja građana. Dakle, edukacija vezana za hitna stanja, odnosno lijekove za samoizlječenje koje se nalaze na stranicama Hrvatske agencije za lijekove. Jedan od glavnih ciljeva bio je pomoći ljudima da sami razlikuju hitno od akutnog stanja, te tako izravno pomognu bolje učinkovitosti čitavog zdravstvenog sustava. Hitna stanja su ozljede opasne po život ili bolesti koje mogu postati opasne po život ako se ne započne s liječenjem. Pokušali smo ih zapravo potaknuti na solidarnost i na to da razmisle i možda, ukoliko zapravo kroz svoje simptome shvate da se ne radi o hitnom stanju, nego da se radi o akutnom stanju, da pričekaju svoga liječnika koji se u akutnom stanju može pričekati i 24 do 48 sati. Vodič donosi i detaljne upute za samo liječenje. To uključuje činjenicu da svatko u svom domaćinstvu treba imati kućnu ljekarnu. Njezin sadržaj naravno ovisi o broju članova, dobi i stanju ukućana, no postoji općenita pravila što svaka kućna ljekarna mora imati. Treba imati svakako nešto za skidanje temperature, to su sad najčešće preparati, odnosno lijekovi koji su i za bol. Znači, automatski riješite i bol, riješite i temperaturu. U ljetnim periodima je dobro imati nešto za proljeve. Znamo da ljeti dosta dolazi često do kojekakvih akutnih problema. Svakako nešto od sanitetskog materijala za brzo zbrinjavanje iznenadnih pojava ozljeda, da ne dođe do iskrvarenja. Znači nekakva sterilna gaza, nekakav prvi zavoj, nekakav hansaplast, nešto čime bi se zaustavilo krvarenje kod fizičkih ozljeda. Kad su stari isto tako u pitanju, dobro je imati nešto za otklanjanje bolova, tipa masti za bolove, kao što je u terenu, ne znam, tako nekakvi koji brzo djeluju, pa u momentu bola može se to samo aplicirati. Poseban oprez je kod djece. Ako su mala djeca u kući, svakako treba imati nešto za temperaturu, nešto za kašalj, nešto za opekotine, površinske blage opekotine, nešto za bolove kad su mala djeca u pitanju. Kad su djeca do godinu dana, apsolutno treba imati samo za temperaturu nešto i obavezno ići liječniku, to i u ovom vodiču piše. Znači nikad ne ići na nekakvo samo liječenje kod male djece do godinu dana. Kod kućne ljekarne bitno je da nije na dohvatu djece te da se lijekovi pravilno čuvaju. Većina uobičajenih lijekova za temperaturu i bolove čuva se na sobnoj temperaturi, a rok trajanja im je između 3 i 5 godina. Najčešće su to lijekovi koji se čuvaju na sobnoj temperaturi. A ono što treba biti u hladnjaku piše, najčešće piše. Takvi se najčešće ni ne koriste za ovako kućnu apoteku. Sve detalje o postupcima samolječenja, o kućnoj ljekarni te svim informacijama bitnim za zdravstvenu skrb mogu se pronaći u vodiču koji će se uskoro naći u ljekarnama te u ordinacijama obiteljske medicine.